Pajić, ime. Pajić Marko, općina Sinj. Svi nastaviti. Da, izvolite. Da upitate gospodina Lunku Kapetanovića, je li 2013. godine bio vijećnik u općini Dobrina, je li 2017. godine bio vijećnik u općini Dobrina? To jesam, ja sam ja napustio. Ja Znači, sve. Znači, gospođo sutkinjo, nisu ispunjeni svi tehnički, elementarni preduvjeti da bi sud bio valjano sastavljen, jer gospodin kontaminiran politički u inkriminiranom razlogu na koje se nisu. Onda mi se ne da politička. Po kojoj se stranci bili? Što govorite da je to inkriminirano razdoblje kad se vam stavlja na teret razdoblje 2003. 2004. a ne 2013. 2017. Zašto bi to bilo inkriminirano razdoblje? Hoćete nam to objasniti? Meni se nije prestalo stavljati na teret da sam kriminalac koji zadnjih 13 godina. To je za mene sve inkriminirano razdoblje. Ne samo dan kad sam potpisao neki dokument ili kada držao nešto mi stavlja na teret da sam baš tom datumu počinio nekog kaznenog djela. Nije samo to inkriminirano razdoblje, nego cijeli ovaj proces ovih 10 godina koliko traje sam ja živo sam kao kriminalac. Dakle, u tom intervalu su ljudi promatrali što se događa oko mene, zauzimali svoje stavove. Ja nisam, ja sam rekao u startu da ne pada mi na pamet da gospodina osudim da bi on bio pristran, to nisam rekao, nego samo po sili zakona molim da uvažite aktualni zakon o sudovima i vašeg člana sudskog vijeća proglasite nemogućim za sjedenje kao sudskog porotnika i ovdje to zakonom nedopustivo da netko ko se bavi ili bavi u ovom razdoblju političkim aktivnosti. Zakon o sudovima govori o članstvu, a ne o bivšem članstvu. Ako bi se pogledalo kao specijalan razlog za isključenje obveznosti porotnika uopće.